Your waking world is shaped by dreams. The Sandman je adaptacija istoimenog strip serijala Nila Gaimena koji je dugi niz godina pokušano adaptirati u film ili seriju, ali Netflix je to izgleda konačno uspio. I to sa nekim promjenama započeo je adaptirati strip sa ovom prvom sezonom od 10 epizoda koja u osnovi adaptira prvi 16 brojeva stripa i sastoji se od tri poglavlja, ili točnije dva poglavlja i jedan prekid, odnosno interludi koji mi je moram priznati najdraži dio ove sezone što zapravo nije niti čudno jer je to adaptacija dvije meni najdraže priče iz Sandmana, ali idemo polako po redu. Kao prvo i čisto da imate predođbu o mojem odnosu prema Sandmanu, ja nisam obožavatelj Sandmana. Prve priče su mi dobre, izvrstan mi je bio gejmenov način pripovijedanja i način kako je upotrijebio postojeći DC svemir i njegove likove da ispriča svoje priče. I nešto o tome sam rekao u svojim prethodnim videima. Što je serijel išao dalje, to mi je bio naporniji i manje zanimljiv, niti crtež mi tu uglavnom nije bio ni malo privlačan. Bilo je tu i tamo fora stvari kao primjerice priča o mačkama koju se, dadam vidjeti, ekraniziranu ako serija ikada dobije drugu sezonu, ali konkretno najpoznatije i najbolje su mi upravo ove prve dvije priče koje su unutar tih prvih 16 brojeva i koje su adaptirali ovu prvu sezonu. Većinu toga iz njih znam na pamet i zato sam se jako veselio seriji. Što se tiče veza za samim DC-evim svemirom, to je za seriju uklonjeno, što je bilo apsolutno očekivano i logično i kako je sam Gaiman rekao, serija treba biti pristupačna svim gledateljima koji ne poznaju desetljeća i desetljeća priča o superjunacima i zapravo me zanimalo kako su to izveli u seriji. I što se toga tiče, ja sam zapravo vrlo zadovoljan i kako su obradili priče za seriju i kako su povezali sve da izgleda kao jedna cijelina što je bitno za TV seriju, ali manje bitno za strip. Puno priče u stripovima je u osnovi nepovezano i prati određene li koje unutar nekakve priče bilo u sadašnjosti bilo u prošlosti sa samim morfijem više kao pozadinskim likom što bi bilo izvedivo u nekakvoj antologijskoj seriji možda su čak i trebali ići na takav format ali u ovakvoj narativnoj verziji u kojoj cijela sezona mora imati nekakav osjećaj povezanosti od početka do kraja sa pričom u osnovi završenom do kraja sezone mislim da su sa određenim prilagodbama napravili jako dobar posao moj ukupni dojam je da sam zadovoljan kako sve skupa funkcionira neke stvari su malo zbijene neke su produžene, ali adaptacija je zapravo vrlo vjerna pričama i stripova. Tempo je možda malo problematičan i prespor ponekad, ali iskreno takav osjećaj sam imao i sa čitanjem stripa. Možda su tu trebali ipak mrvicu malo to doraditi za seriju jer televizija i strip nisu isto, ali uglavnom velika većina toga mi je funkcionirala. Dakle, kao što sam rekao, ovdje su ukupno tri priče. Prva je samo zarobljavanje Morfeja početkom 20. stoljeća i njegovo tamničenje nešto više od 100 godina, nakon čega bježi iz zatvora i kreće popravljati svoje kraljevstvo i vraća svoje ukradene artefakte. Druga je svojevrsni interludi od jedne epizode, odnosno konkretno to je šesta epizoda, gdje pomalo izgubljeni i deprimirani Morfej prati svoju sestru smrt u njezinom poslu i u osnovi dobiva volju za nastavkom svog posla odnosno onoga zbog čega i postoji, uz dodatnu priču o njegovom besmrtnom prijatelju Hobu Gadlingu kroz brojna stoljeća. I ova epizoda je zapravo adaptacija dvije nepovezane priče iz stripa i to dvije priče koje ja zapravo najviše volim i epizoda ih je savršeno adaptirala što se mene tiče. I ta šesta epizoda mi je zapravo i najdraža epizoda ove sezone. I na kraju zadnje četiri epizode adaptiraju nešto manje zanimljivu priču o pomalo abstraktnom vrtlogu snova i noćnoj mori Korinčaninu koji je ovdje upotrebljeni u osnovi kao glavni negativac sezone i ovo ovaj je zapravo slabiji dio serije u odnosu na prvu polovicu, što zbog gomile likova koji upoznajemo ovdje koji nisu nešto spektakularno zanimljivi, što zbog same priče o tom Vortexu koja je možda malo teže pojmljiva, ali ovdje se može naći ipak zanimljivih i fora momenata s obzirom na konvenciju serijskih ubojica koju naše likovi posjećuju, na nešto dobrih glumaca poput Stevena Fraja imeni bar fora način na koji su zaobišli dijelove priče koji jako uključuju likove DC svemira, poput muža i žene Lajte i Hektora Hola koji su drastično morali biti modificirani u odnosu na strip i sa obradom sam uglavnom zadovoljan, konačni rezultat je zapravo ostao jednak. Priča o Korinčaninu je proširena baš zbog onoga što sam spomenuo, kako bi sezona imala nekakvu povezanost, ja imam reći narativnu čvrstoću kroz svoje trajanje i zapravo je to isto jako dobro odrađeno. A jedna od bitnih stvari zbog čega to funkcionira je i odbrani glumac Boyd Holbrook koji je jedan od najboljih dijelova i glumaca sezone i stvarno je izvrsno i dovoljno jezivo odlumio serijsku ubojicu. Vizualno njegove oči nisu nešto spektakularno jezive ali funkcioniraju slobodno u serije. I kad sam već spomenuo glumce, to sam vidio naravno najviše kritika od drugih ljudi i prije nego je serija uopće izašla, zbog danas su običajne promjene rasa i spolova od kojih su neke ovdje stvarno bila nepotrebne. Smrt je ovdje dakle crnkinja, što nije problem što se mene tiče, ona je kao i morfej personifikacija koncepta, a ne doslovno osoba i u osnovi može izgledati kako hoće i glumica je bila sasvim dobra u ulozi. Isto vrijedi i za sestru Strast koju ovdje glumi nebinarna osoba Mason Alexander Park, što je meni zapravo iskreno bila jedna i izvrsna odluka. Lucifer je Gwendolin Kristi, za razliku od prije, dakle jedan ženski Lucifer što je dočekano sa jako mnogo kritika, ali opet niti Lucifer u osnovi nije niti žensko, niti muško, nema spolne organe, jedno što je važnije zapravo izgleda kao Lucifer iz stripova i Gwendolin odradila sasvim dobar posao u ulozi. Iskreno dio priče koja se događa u paklu je jedna od najloših i najmanje zanimljivih epizoda sezone, svojevrsna abstraktna kozmička umna bitka između Morfeja i Lucifera je zapravo vrlo zanimljivo vizualno odrađena, ali osim toga epizoda je prilično prazna, spora nezanimljiva. Još jedna općenita najveća kritika koju se često viđa je naravno Johanna Konstantinu mjesto Johna koji ima malu ulogu u stripu. Ovdje je zapravo pozadinski razlog takozvana ekonomija snimanja umjesto odabira dodatnog glumca za Johna u samu Johanu koja je inače također lik iz stripova u prošlosti, to je Johnova pretkinja koja u početku ima malu ulogu, kasnije nešto veću. Odlučili su istu glumicu iskoristiti za obje uloge i u sadašnjosti i u prošlosti što ima potpuno smisla sa financijske strane. Osim toga prava na Johna su trenutno zauz jer se radi i njegova zasebna serija. Iskreno mene nije smetala ova izmjena. Volim Johna, ali ovdje je to i onako vrlo mala uloga. A još jedan od razloga je odabrana glumica. Ja jako volim Jenu Coleman i ona mi je jedna od najzgodnijih engleskih glumica, tako da što više žene, to bolje. Tu su još i Kain i Abel koji su sada u osnovi indijskog porijekla, ali za njihovu ulogu su odabrani britanski glumci koji su mi sasvim dobri u svojim ulogama. U drugoj polovici sezone upoznajemo likove i Rose Walker i Hektora i Litu, odnosno Lightu Hall kako hoćete, prema gejmenu Elita, skraćen od Hipolita, prema serije ipak Lighta, kako sam zapravo i sam godinama mislio da se čita, uglavnom potpuno nebitno. Svim tim likovima su rase promenjene, za što iskreno i nije bilo potrebe, ali u osnovi i ne smeta. Najveći recimo trn u oku je možda lusijen koja je od starog bijelca promijenjena u crnkinju glumica je bila sasvim ok ali zašto čemu to potpuno je bilo nepotrebno Peton Oswald kao glas Gavrana Matthewa mi je bio ok, bar malo humora u inače vrlo ozbiljnoj i ponekad depresivnoj seriji, a najbolji glumci su oni za koje se to i očekivalo. Bez ikakvog iznenađenja Charles Dance je izvrstan u svojoj maloj ulozi u prvoj epizodi, a posebno fantastičan je bio David Tullis kao psihopat John Dee, glavna epizoda u prvoj polovici je jedan predivan thriller još jedan dokaz da bi možda Sandman bolje funkcionirao kao antologijska serija sa gomilom nepovezanih priča i malim pojavljivanjem samog Morfeja. I dakle, Morfejs san od vječnih glumac Tom Sturridge. Problem sa morfejem je što je on jedan prilično nesimpatičan stojički lik, gotovo bez osjećaja, odnosno jedno gotovo božansko biće s kojim se gledatelji ne mogu poistovjetiti. I to je uvijek problem za jednu seriju ili film. I mislim da je Tom odradio zapravo najbolje što je mogao. Dobro izgleda kao lik, nažalost istovremeno izgleda i kao imo klinac ili njegov prijatelj Robert Pattinson na slikama iz Twilighta, ali bez pretjeranog ulaganja u konstantne CGI efekte za promjenu njegovog izgleda mislim da nije moglo drugačije. The Njegov glas je zato apsolutno fantastičan. Kad je govorio doslovno sam mogao vidjeti one crne oblačiće sa bijelim tekstom iz stripa. Tako da što se tiče samog Morfea ja sam zadovoljan. Funkcionira dobro. Možda najbolje u onoj prvoj epizodi, ali cijeloj seriji je zapravo bio ok. Efekti u seriji su uglavnom dobri, ima puno CGI povremeno, ali u ovakvoj seriji mora i biti i većina virtualnih lokacija izgleda dovoljno pristojno. A neki režiseri su se potrudili dati neobičan dojam pojedinih mjesta kao recimo Morfeovo kraljevstvo putem distorzija leće što doprinosi bajkovitom izgledu, iako bih ja volio da je toga bilo zapravo više u seriji. Neki momenti su ipak nekako lijeno odrađeni, ali sve skupa mi je zapravo ostavilo dobar dojam na kraju. Dakle, kao jedan polu fan stripa, odnosno neki dijelova stripa, ja sam zadovoljan sezonom. Vukla me je dalje bez obzira na sumorni ton i nedostatak humora i mislim da su ove prve priče stripa prilično vjerno adaptirane uz neke pametne modifikacije. Serija niti blizu savršena, ali definitivno bih volio vidjeti još. I u sve žalbe koje sam vidio na promjene rasa i spolova i na Lucien, Johannu, Strast, Lucifera, Kaina, Abela, nigdje nisam vidio da se netko žali na prikaz očaja ili sloma. To su koliko sam vidio svi joj ipak odlučili zadržati u sebi, iako su sigurno isto jako razočarani, pa ću evo ja reći. Ona je u stripu u svom malom pojavljivanju u tim prvim brojevima debela, niska, gola, ružna žena. A u seriji je debela, niska, obučena Dona prestod. Pa u sve te efekte i trošak i planiranje i trud da serija bude vjerna stripu i kako se kaže isto woke, zar nisu mogli dobiti neku ružnu golu ženu? Vjerujem da su to svi fenovi stripa htjeli, ne samo oni, svi smo to zapravo htjeli. Svi su željeli vidjeti malu debelu ružnu golu ženu. Nažalost, ostali smo razočarani iskreno čudim se da su za prikaz koncepta očaja uopće upotrijebili ženu sa viškom kilograma pošto je i to danas vrlo osjetljiva tema i mislim da će u nastavku i to potencijalno morati promijeniti kada se različite udruge krenu budniti po društvenim mrežama ukupno gledano nekako je s jedne strane stvarno tužno što se događa u filmskoj i serijskoj industriji zadnjih godina odnosno u mediju u kojemu je s jedne strane cilj prikazati nešto upravo suprotno stvarnosti i zabaviti gledatelje bez naglašavanja i guranja promjena u društvu i svega ostalog što danas vidimo da se na glašava u filmovima. Adaptacije mogu biti vjerne i uz određene promjene koje mogu biti napravljene puno subtilnije. Neke današnje jednostavno pretjeruju, a Sandman je jedna od njih i on je pogotovo zanimljiv primjer jer je originalni Game of Strip sam po sebi po tom pitanju tada bio ispred svog vremena i sasvim dovoljno vog za današnje vrijeme. Uglavnom ja sam nekako otupio na to već i dogod je priča dobra i zanimljivo odrađena uz dobre likove, promjene me generalno ne smetaju. Vaše mišljenja i komentare na seriju naravno ostavite ispod i ja vas pozdravljam do idućeg videa. A vaše mišljenje i komentare na seriju naravno ostavite ispod i ja vas pozdravljam do jednoćeg videa.